Dobar dan i dobrodošli na predstavljanje crtačkog dnevnika akademika Ede Murtića i otvorenje izložbe njegovih crteža iz fundusa Kabineta grafike Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Kako bismo obilježili 100. obljetnicu rođenja velikana hrvatske abstrakcije u skladu s epidemiološkim mjerama, odlučili smo upriličiti ovo događanje u krugu odabranih uzvanika. Posebna mi je čast pozdraviti potpredsjednike Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademike Davora Miličića i akademika Frana Parača. Posebnog savjetnika za kulturu predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zdravka Zimu. Potpredsjednika glavnog tajnika Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademika Darija Vretenara. Tajnicu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, gospođu Saru Sanelu Utorac. Ravnateljicu Uprave za razvoj kulture i umjetnosti Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske, gospođu Nevenu Tudor Perković, i današnje cijenjene govornike, akademika Igora Fiskovića, voditelja Kabineta grafike, akademika Zlatka Kesera, recenzenta crtačkog dnevnika, likovnog kritičara i autora predgovora izdanja, gospodina Milana Bešlića, cijenjene prisutne akademike i uzvanike. Posebno pozdravljam ovdje prisutne članove obitelji Murtić. Povodom 100. obljetnice rođenja akademika Ede Murtića, nekadašnjeg voditelja Kabineta grafike, priredili smo izložbu njegovih crteža iz fundusa i publikaciju u ediciji Crtački dnevnici hrvatskih umjetnika. Ovu ediciju, u kojoj je ovo treće izdanje, osmislila i pokrenula te vodila magistra Slavica Marković, nekadašnja upraviteljica Kabineta grafike, koja je, poslužit ću se riječima kolege Bešlića, inicirala i vodila jedinstveni izdavački projekt u suvremenoj hrvatskoj umjetnosti, kojim se nastoji sačuvati i prezentirati dragocjeni stvaralački humus u crtežu, te skrenuti pozornost na činjenicu da je crtež medij u kojem prepoznajemo likovnog umjetnika u njegovu habitusu. Smatrajući važnim istaknuti crtež kao osobitu umjetničku vrstu unutar Murtićeva opusa, kao dragocjeni prinos hrvatskoj suvremenoj umjetnosti, izložba i publikacija donose 100 intimnih crtačkih zapisa nastalih od ranih 80. do 2001. godine, izabranih iz umjetnikove donacije Kabinetu grafike. Ovom prilikom zahvaljam Zakladi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti i Gradskom uredu za kulturu Grada Zagreba na financijskoj potpori koja nam je omogućila realizaciju ovog izdanja. O akademiku Murtiću i njegovom crtačkom opusu više će govoriti današnji cijenjeni govornici. Prepuštam riječ akademiku Igoru Fiskoviću, voditelju Kabineta grafike, nakon kojeg će govoriti autor predgovora crtačkog dnevnika, gospodin Milan Bešlić, a na kraju će nam se obratiti i akademik Zlatko Kesir. Akademiče Fisković, izvolite. Poštovana gospođo, gospođo Murtić, ja vas pozdravljam sa naprosto jedne, tako bismo rekli, dužnosničke uloge kao voditelj Kabineta grafike. Pamtit ću uvijek, u stvari, da je ne baš direktni moj prethodnik, ali bio upravo akademik Edo Murtić dugo godina, vezan uz ustanovu, bitne impetuse davao u drugim djelatnostima institucije, koja dan danas u ovome zapravo gradu, zahvaljujući dobrim dijelom i položaju, ali prvenstveno svojem fundusu i svojoj živosti, igra itekako glavnu i bitnu, važnu i bitnu točku u toj izložbenoj djelatnosti i uopće predstavljanju tako da kažem, likovnih umjetnosti u sredini koja to nekako hvata jedva druge korake sa time. Jednako je značajno da je pokrenut, i zato smo se zapravo iskupili ovdje, da pozdravimo knjigu i kao predmet edicije samoga crteža, koja je dio jedne opet osmišljene serije. A nadasve, u stvari, radove akademika Murtića, koji naravno dokazuju mnogo što iz njegovog uzbudljivog u stvari opusa. Ja ne mogu da ne kažem, tamo negdje ranih 90. godina
Ja sam bio u obnovi Dubrovnika angažiran, pa sam rano ustajao radi koordinacija nekih akcija, ali u hotelu prvi, odmah iza 6 sati, sjedio je gospodin Mutić i ja sam išao na dužnost na gradilišta, a gospodin Mutić je odlazio upravo u te pejsaže Konavala, Primorja i svega ostalog, zapravo i izazivao, moram kazati, divljenje sa velikim blokom. Znači, čovjek koji je proživio sve moguće te pejsaže i podneblje i uzreće, još uvijek išao direktno, svakodnevno, na inspiraciju ponovo toga. U tom tonu su zapravo i slike, odnosno crteži koje danas prezentiramo, sretni dakako, zahvalni obitelji na donaciji, da će to sačinjavati, kao što je već određen fond postoji, tih radova Mutićevih tim dijelom. U tom smislu, evo, kažem, sa uloge dužnosti, ali sa velikim zadovoljstvom i čašću. Hvala. Poštovani, čast mi je govoriti u ovoj lijepoj, značajnoj i važnoj instituciji hrvatskog naroda, o autoru Edi Murtiću, odnosno jednom mediju kojemu je on ostavio tako dubok i važan trag za sobom, autorski i prepoznatljiv i u hrvatskoj kulturi. Pozdravljam ovdje nazočnog gospodu akademike, potpredsjednike akademike Tomića, te napose na osobit način akademkinju Željku Ćorak, koja je davne godine u Poletu napisala vrlo interesantan tekst koji cilja u jednu od komponenti bitnih u Murtićevom opisu, to je jedna boja koja se često pojavljuje, crna boja. Murtić je bio, to smo nastavili u crteškom dnevniku, apostrofirat, odnosno osvijetliti činjenicu koja je evidentna. On je uistinu bio jedan veliki crtač. Svi koji su ga poznavali kao osobu, kao autora, znaju s koliko je dječačke radosti stalno u svakoj prigodi crtao. Radio bilješke skice. Zapravo je govorio tom u njegovim rukama svemogućom crtom. Ona je uistinu postojala sve govorljiva u likovnom jeziku. Najčešće upravo u toj crnoj boji. Ovdje ćete primijetiti kako se ona svugdje ponavlja. Na njoj se naslanja i iz nje se gradi ona strukturu. Ona uvezuje, ona razvezuje, ona priča, ona priziva i doziva volumena, ona govori perspektivama, ona sužava, kadrira. Dakako da veliki slikar iz najznačajnijih hrvatskih kolorista, Edo Murtić, otkriva se u crtežu da mu je crtež ono što kaže Jean Claude početak, s njim sve počinje. To je misao koja onu konceptualnu, impresivnu, doživljajnu sastavnicu njegovog bića notira, da mu ne odleti, da ju sadrva, da ju fiksira, da ju sačuva. Pa su svi crteži, napose pak ovi u recentnom izboru koje je ovdje poštovana Vesna izabrala i koje smo zajedno nastojali u ovoj knjizi sažeto prikazati, upravo to govore. Oni govore o onome tko je počeo govoriti likovnim jezikom crtom. Možda je lijepa prigoda podsjetiti se na jedan, reklo bi se, štiklec. Da je Murtić kao dječak pučke škole u Zagrebačkoj Trešnjevci 10 godina u 3. razredu škole na temu Zadanom moru, kojega nikad nije vidio
in vivo, nego u nekim revijama ili nekoj slučajnoj radnici, nacrtao more. Dozvao je boju kroz crnu boju i zato je bio nagrađen i tek je onda poslije vidio more. Time želim reći kako je sam crtež nešto što je u njemu impostirano, što ga određuje, što je u dokumentarnom filmu kojega sam nedavno po nekoliko puta prikazao, pokazuje se da je krenuo od crte prema velikoj kompoziciji, kako je uslojavao vlastiti koloristički sustav počinjući od crne boje. Kako je, dakle, počeo misliti koloristički iz crteža. Kako je razvijao svoju paletu upravo sa tih nekoliko, evo ovdje mi nadahnuje poštovani prijatelj akademik Parač s tom tipkovnicom koja se može svesti na pet boja. Ta tipkovnica Murtićeva koja umnaža njegovu imaginaciju čvrsto nastavljena na predložak. Predložak je kao što je uvijek krajolik. Pa se može govoriti o Murtiću zapravo kao jednom iznimno velikom pejzažnom slikaru. Možda onaj crtež djetinjstva iz pučke škole koji je pozvao more implicira onu veliku Baudelaireovu misao slobodaru, uvijek ćeš voljeti more. Zapravo ta fascinacija morem dječaka Murtića nikada nije napustila. Kroz cijeli život je ostao dječak, oduševljen golemom slobodom plavetnila, morem, fascinacijom, njegovom ljepotom i ovdje će se iščitavati kako god listali cikluse, česta blizina toga mora, česta blizina te slobode koja je u temelju tega Murtićevog stvaralačkog procesa koji počinje sa crtežom. Govoriti, dakle, o likovnoj misli, o jeziku Ede Murtića, počinje se sa prvim slovom njegove likovnog jezika, to je crtež. Zato je ovaj crtački dnevnik, koji je sažeto govori o Murtiću, utemeljuje tezu o autoru koji je iz te što sam rekao na početku, sve moguće jednostavne crne linije, crte, pokuša ulaziti u tu bjelinu. U tu pučinu bijeloga papira, u taj beskraj bijeloga platna sa crtom koji je počeo vući, misliti, stvarati. U tom kontekstu, dakako da se svako iščitavanje samoga jezika likovnog Murtića počinjati iz crteža. Da će crtež biti taj partner koji će govoriti kojim putem da se krene prema toj golemome, prema tome golemom opusu kojega je Murtić stvorio i koji je, kao što vidite u ovome crtačkom dnevniku da budete listali, raznovrstan i kako se on morfološki lista kroz vrijeme u jednoj živoj kronološkoj liniji koja govori crtežom. Crtao je za jedan mali štiklec na poleđini primjerice jelovnika u restoranu. Crtao je na stoljacima, crtao je na svim vrstima papira, crtao je u svakim prigodama, crtao je po muzejima, crtao je na svome brodu kad išao sa svojim sinovima Rankom i Markom. Crtao je u svakom trenutku jedna od najdražih, ako tako mogu reći, disciplina, osim samoga slikarca, dakako bila je ona koju je Murtić imao i često upražnjavao. To je bio crtež. Govoriti dakle o Murtiću crtaču, utemeljena je teza i u tom kontekstu dakako da ova izložba koja prikazuje manji dio fundusa kojega je Murtić osobno darivao kabinetu grafike Hazu, dobro želeći, dobro znajući da je ova adresa na kojoj se to djelo može čuvati, čitati i na kojoj je otvoreno svakom zainteresiranom čitaču. Crtački dnevnik, dakako, ako tako moguće, podlači tu činjenicu i okviruje crtačevu i slikarevu želju da ovdje dolazimo čitati Murtića crtača. Pa vas pozivam na to čitanje i zahvaljujem na pozornosti.
zbrige nisam točka na i. Pozdravljam sve prisutne, naravno, drage prijatelje, kolege i sve one koji su ljubitelji, a imaju mnogo Ede Mutića. Kao što se kaže, riječi lete, a ono što je zapisano ostaje. Ja nemam tu ambiciju, ali poznato da sam čovjek tišina, znači slika mora šutjeti. Pa sam si pomogao da sam napisao jedan kratak tekst u vezi ove Mutićeve monografije. Pa ću ga tu dopustiti i pročitati. Neće biti dugačak, to su velika slova. Ovako. Ovaj crtački dnevnik Ede Murtića teče od stranice do stranice kao neka haiku poezija, sabijena u svom malom prostoru crtaček papira, Edina pjesma je narisana. No, nije umiljata i slatka, mudroslovna, pjesnički vješto komponirana sa mislima o zenu, nego postaje crtačka neobuzdana strast. Ljubav na grabež za aurom stvorene linije. Crtež je to koji svojim gladnim, užarenim sjećivom određuje i navješćuje buduće slike njezine uznemirenosti. Slutnja je to rađanja boje koja će na posljedku svojim paležom osvjetliti i jedino slikarstvo i cijelu njegovu dinamičnost. Crtež Edin dramatično mu je eksplodirao i same srži nekog sunca, vulkana, neke nam nepoznate planete, koja je svjedok cjelokupnog kaosa kozmosa, koji je, da bi uopće mogao postojati, morao stvoriti svoje prašne inteligenciju, a njoj je svrha ta da je sposobna razmišljati tom istom kozmosu, jer on ne bi imao nikakvog razloga svoga postojanja, da biće čovjeka umjetnika, ne razmišlja o njemu i stvara mu oblik i boju po kojem on, nespoznani svemir, traje i živi. A on crtača tek je mala vodilja, putokaz prema ciljevima koje će raznježiti ili čak zatitrati duhom u gledatelju koji je spreman podati se gibljivoj crti koja nastaje iz osjetljivih čestica grafitne olovke ili posikotne pera i njegovog kljuna punog tuša, pa isto tako flomastera, pastela ili mrljivog akvarela. Murtićev crtež je sabran u jednostavnosti kristalne osi koju bi mogli nepažnjom obezvrijediti i uvrijediti prelakom prosudbom o tome da je crtež građen od samo nekoliko linija. A crtačka je bitnost ubilački jednostavna, kao da ne nosi u sebi veliku snagu, a u stvari upravo je snaga esencija tog dijela. Edina crtačka tajna spremna je otvoriti se gledatelju kao sezamova spilja puna likovnih dragulja i bogatstva osjetljiva duha, a ne materije. Ta umjetnička glad da se izreče jedinstveni smisao kojim se promatra priroda oko sebe, koja živi u jedinoj radosti, brzinom zrake svjetlosti označava srž, bitnost doživljaja bez kojeg nema umjetnosti, ni likovne, niti pjesničke i svake druge. Pa čak i one koje je novo naše doba krsti svemogućom kompjuterskom tehnologijom i svim blagodatima pametnih računala koja možda tako malo daju, a tako mnogo oduzimaju i nehotice osiromašuju ono čim je čovjek nagrađen svojim rođenjem, a to je ljudskim dodirom i zagrljajem. Da, crtež je spreman na zagrljaj i darivanje svoje tajne i mističnog postojanja. Edina ruka misli i dodiruje ono što može postojati samo po njegovoj tvoračkoj volji. Edin je crtež zbog toga živ, jer je potekao iz izvora samog života njegove privrženosti drugim ljudima, a mnogo puta i neizbjedive patnje s kojim na kraju ipak ostaje sam, trajan u sebi, a na posljedku u svima onima koji su sposobni otvoriti svoje dječje oči i znati želju putiti prema slici događaja olujnog spiralnog vrtloga koji se može poletiti do neba kao što je to mogla učiniti djevojčica Doroti iz priče o čarobnjaku iz Oza. Pozdravljam čarobnjaka Edu Murtića.